veliko zadovoljstvo da danas otvori obnovljenu filijalu u Baru. Investiciju u filijalu Bar znači da banka čvrsto vjeruje u tržište Bara i njegov potencijal. Ovo je već treći put, da kažemo, u posljednjem periodu da investiramo ili u promjenu lokacije ili obnovu. Ovaj put se prilagođavamo novom konceptu filijale. Svi klijenti banke će moći da vide da to je jedan novi koncept, novi dizajn, otvorene filijale, pristupačne svim klijentima. I u ovoj eri digitalizacije mi duboko vjerujemo da je filijala banke srce naših usluga, da je to mjesto susreta sa klijentima i vjerujemo u taj kanal usluge duboko, što svako ko posjeti filijalu, nadam se, će biti u prilici da se uvjeri. Zaposleni u banci, uprava banke i moja malenkost činimo sve kako bi naša banka bila najbolji servis za vaše financijske potrebe. Rezultat toga je i filijala u Novom Ruhu, kako bi se vi, dragi klijenti, u našem prostoru osjećali što ugodnije. Hvala što ste večeras sa nama da obilježimo naš novi zajednički početak. Pravo je zadovoljstvo biti danas ovdje na otvaranju renovirane poslovnice filijale NLB banke. Kompanija Cerov, na čijem sam ja čelu, je već dugi niz godina klijent NLB banke. Zajedno smo rasli i rašćemo, nadam se, i u narednom periodu. Nova filijala siguran sam da će pružiti komociju i bolji servis građanima Bara, tako da ovom prilikom želim NLB banci puno uspjeha i nadam se da će Bar zavrijediti možda još neku veću filijalu nego što je ova.